Više ne zna ni na Majstorskoj cesti, iz grada Obrovca što vodi u Liku. Vidjet ćeš ploče s imenima heroja. Zaustavi se i odaj počast palom vojniku. Zahvali njima što ovuda šetaš. Minuta jedna ništa ti ne znači. Promisli dobro tko su bili branitelji, a tko osvajači. Teška su ovdje bila ljeta, još koje bile su zime. I oni su bili nečija djeca i njih je netko dozivao sine. Pogledaj lijevo, pogledaj desno, taj sivi kamen našeg Velebita. Tu nije mogao opstati svatko, tu je ratovala elita. Majstorska cesta pamtit će naše krvave bitke protiv četnika. S nje su ostali ožiljci trajni na duši ratnika. Na tom putu krv su svoju za ovu slobodu prolijevali skupa hrvatski vojnici. Gardisti, domobrani i specijalci MUP-a. Pitanje neke iskrivljuju povijest, umanjuju zasluge naše. To je ološ, ništa im sve to nije